Pozdrav pričoljupci, vrijeme je za novu zagonetku. Današnja je malo onak jeziva, pripremite se, ako vas je frka, budite s nekim u društvu. Jeste li spremni? Zapamtite, uvijek se nekako ili rimuje ili taman trebate dovršiti. Počinjemo. Osjećaj to je jači od straha. Kad te uhvati, jeza je prava. Bori se s njome, ne daj se samo. I prihvati pomoć, jer to ti je. Ima veze s jednim osjećajem u čudnovatim zgodama Šerika Hlapića, ali i raznim pričama o strahu, ali je jače od straha. Strava, to je rješenje. Čitajte knjige, bok!